Zdravo, moje ime Amir Kolić. Učenik sam prve godine IB diploma programa u Koleđu Ujedinjenog svijeta u Mostaru. Također, polaznik sam polaznik ljetnih i zimskih škola nauka. Smatram da će čovječanstvo uključiti efikasnu nuklearnu fuziju i riješiti sve svoje energetske probleme. Također smatram da će CRISPR-Cas9 metoda početi širu primjenu u liječenju genetskih bolesti. Kao matematičar očekujem rješenja pitanja vezanih za proste brojeve, twin prime konjektura i Riemannova hipoteza. Nadam se da ćemo ubrzo uvidjeti i prelazak sa fiat, fizičkog fiat novca na decentralizovanu, univerzalnu, digitalnu kriptovalutu. I konačno, očekujem da će ljudi pratiti svoj duh, avanture i istraživanja i uzeti prve korake u međuplanetarne putovanje.